Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Tehnička škola u Slavonskom Brodu predstavlja danas novi IPA projekt pod nazivom Navigator. Odobren je kroz IPA operativni program razvoj ljudskih potencijala u okviru natječaja integracija skupina u nepovoljnom položaju u redoviti obrazovni sustav. U predstavljanju osim tehničke škole sudjeluju učiteljski fakultet, dječji vrtić Cekin i dom za djecu i mlade. CNC tehnologija sve se više implementira kako u inozemstvu, tako i u Hrvatskoj. U našoj županiji najviše prednjači Nova Gradiška sa industrijskim parkom gdje su upotrebi iznimno skupi strojevi sposobni za obavljanje najtežih zadataka. No bez velikog znanja nema niti rukovanja takvim strojevima, pa je edukacija iznimno bitna. Po tom pitanju se učinilo mnogo u posljednje vrijeme, a za početak su obučeni profesori koji svoja znanja sada mogu prenositi na učenike koji isto tako moraju znati sve više. Perspektiva je znači za naše momke, pogotovo ako uče strani jezik, njemački ili engleski, pronalazak posla i zaposlenje na stranim tržištima. U odnosu na prethodne godine kad su bili samo klasični tokari, pa ste vi nekoga morali prvo obući da se on ne plaši uopće stroja, barem dobijemo djecu koja su, eto, vidjeli ste u radionici, sigurno, eto, to su dječki skoro pred krajem obrazovanja svoga i već oni kao mali majstori barataju s tim strojem, jel? Satiričko kazalište mladih u Slavonski Brod je proteklog vikenda donijelo čak 4 nagrade. Na Komedija Festu u Bjelovaru u konkurenciji 6 drugih kazališnih kuća iz Hrvatske i Slovenije osvojili su čak 4 od ukupno 8 nagrada koliko je dodijeljeno na festivalu. Kvalitetu je tako još jednom potvrdila predstava San Ivanjske noći. Uz glavnu nagradu za predstavu u cjelini, Komedija Fest nagradila i Karla Krznarića te Pavla Matuška za ulogu Puka, Danka Hajnala Hegele za scenografiju, te Tatjanu Jurišić za kostimografiju. Rovinj je proteklog vikenda po 6. put ugostio marketinške i medijske stručnjake iz cijele regije. Gotovo 4000 sudionika i 500 akreditiranih novinara, među kojima se našla i naša ekipa, mogli su doznati što je novoga u svijetu marketinga, medija i ekonomije na brojnim prezentacijama i panel tribinama koje iz godine u godinu nude sve više informacija i poslovnih mogućnosti. Upravo novi trendovi Weekend Media Festival čine poželjnim odredištem. Osim broja posjetitelja, raste i broj predavača. Ove godine bilo ih je više od 100. Zadovoljstvo napretkom manifestacije ne kriju ni sami organizatori. Jako sam zadovoljan sa programom. Prijašnjih godina uvijek me par onak nedostajalo mi neke stvari. Ove godine mislim da smo zahvatili najširi taj spektar tema koji već odavno nisu samo važne za medije ili za industriju komunikacije, nego općenito za gospodarstvo. To su ono sad već regionalna pitanja. Tako da smo ove godine imali stvarno najvažnije ljudi iz svih spektra, od financija, preko telekomunikacija do gospodarstva u cjelini. Očekivano zanimljivu utakmicu u sklopu 6. kola prve županijske nogometne lige odigrali su u Bukovlju domaći Slavonac i trećeplasirana Mladost iz Cernika. Nakon uspavanke u prvom poluvremenu u kojoj se malo toga moglo vidjeti, u nastavku su jedni i drugi sve to nadoknadili. Bungić je u 51. minuti goste doveo u vodstvo, da bi Lilić u 59. i Đorđić u 74. minuti preokrenuli rezultat u 2-1 u korist Slavonca. Gosti iz Cernika vraćaju se u susret u 83. minuti preko Bokana koji je pogodio za 2-2. A treću pobjedu domaćinu iz Bukovlja osigurao je u 90. minuti najbolji igrač susreta Bojan Đorđić za konačnih 3-2. Znali smo da će biti teška utakmica. Trenirao nam je to tokom čitavog sedmice, naglašavao. Trenirali smo naporno, rad, spremali se za utakmicu. Dali smo sve od sebe, vratimo se iz minusa od jednog gola. Šta da kažem. Do kraja dana bit će pretežno sunčano, vrijeme povremeno s malom do umjerenom naoblakom. Vjetar većinom slab, najviša dnevna temperatura zraka od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.